Najveća žena 20. stoljeća bez sumnje jest majka Terezija. Poznata je po cijelome svijetu. Ona je katolička redovnica i osnovala je novu družbu sestara misionarki ljubavi i zajedno sa svojim brojnim sljedbenicama i pomoćnicima brine se za siromahe, napuštene i patnike po cijelome svijetu. Tamo gdje svećenik ne dolazi, kršćanska ljubav majke Terezije krči put, probija željeznu zavjesu Sovjetskog saveza, prelazi kineski zid. U Sovjetski savez dovodi svoje sestre. U Kini razgovara sa najvišim rukovodiocima te velike zemlje o mogućnosti svoga djelovanja ondje. Ulazi i u muslimanske zemlje i otvara kuću zajedno s kapelom i svećenikom i to tamo gdje katoličkog svećenika nije bilo kroz 800 godina. Majka Terezija dobitnica je Nobelove nagrade i brojnih drugih nagrada za svoj neumorni humani rad u korist potrebnih i siromašnih. Rekoše da nikad Nobelova nagrada nije dospjela u pravije ruke. Pozvali su je također i u Ujedinjene narode i ondje je govorila pred 1500 delegata brojnih zemalja iz cijeloga svijeta. Govorila je o siromasima, o Bogu, o Kristu, o potrebi rada za siromahe. Porijeklom je Albanka iz Skopja, ali je albanski zaboravila osim pokajanja koje uvijek moli na materinjem jeziku i rekla je jednom to je dosta. Međutim, osim engleskog, koji je službeni jezik njezine družbe, majka Terezija govori veoma dobro hrvatski, kojega je naučila još u mladosti i kojim i danas govori, zahvaljujući našim hrvatskim misionarima u Indiji, napose ocu Anti Gavriću, koji su s njome se obraćali samo na hrvatskom i tako joj podržavali hrvatski jezik da ga ne zaboravi. Stoga Hrvati mogu biti ponosni da dvije osobe s najvećim moralnim ugledom danas u svijetu, to jest Papa Ivan Pavao II i majka Terezija, govore hrvatskim jezikom. Za vrijeme svojih posjeta i proputovanja kroz Rim, majka Terezija je bila pozivana na hrvatski program Radio Vatikana, gdje je davala intervjue i govorila o svome radu. Mnogi od tih intervjua i razgovora sačuvali su se. Svakome hrvatskom katoliku bit će sigurno veoma drago čuti tu najveću ženu našega stoljeća kako govori našim hrvatskim jezikom. No još će biti zanimljivije čuti njezinu poruku. I to je ono važno. Otkriti one motive, ideje, načela koja su je vodila kroz život, koja su pokrenula ogromne energije ljubavi koju je majka Terezija prosula i još uvijek prosipa svijetom i čemu se svijet ne prestaje diviti. Donosimo sada najprije razgovore majke Terezije i intervjue što ih je dala na hrvatskom programu Radio Vatikana 1976. i 1977. godine. Časna majko, vijest da ćete sudjelovati na svečanostima u Solinu ugodno iznenadila našu katoličku javnost. Međutim, vidimo da vi odlazite u Indiju. Da li to znači da nećete sudjelovati na proslavama u Solinu? Ja sam se nadala da ću ja moći ići da budem prisutna u Solinu. Iz Indije sam ja dobila riječ da je potrebno da ja se vratim natrag što prije. Zato moramo otići sutra. A zašto morate ići? Jer bo sada u Indiji nastoje da imaju sterilization. I naše sestre rade među natural family planning. Naše sestre su zauzete s ovim radom, jer bo mi radimo među gubavcima i među jako siromašnim ljudima. I ovaj natural family planning je dobro napredovao za vrijeme ovih godina. Jer ja mislim da nasilno sterilizacija bit će protiv savjesti ljudi. Ako ljudi više ne mogu upotrijebiti svoju volju, svoju savjest, onda ja mislim da će naše familije u Indiji morati trpiti jako mnogo. Oni bi izgubili ljudsko dostojanstvo i svetost familije, zajednice, obitelji. To zaista učini obitelj da budu zajedno, da ljube, da žive zajedno. Ako oni upotrebe to nasilno, onda će ljubav među njima umreti. Časna majko, ali svakako taj problem pučanstva i prenapučenosti u Indiji postoji.
Kako ga vi rješavate u vašim, kako bih rekao, krugovima u kojima djelujete? To su najsiromašniji i najzabačeniji slojevi možda ljudskog društva u Indiji. Ne samo u Indiji, mi to radimo i u Afriki i u drugim mjestima gdje sestre rade. Ali mi upotrebljavamo natural family planning, to jest ljudima to pomogne da, to je ništa drugo nego samo self-control, to je kontrola samo sebe. Svakako, ako sam dobro shvatio, vidim da ste u neizvjesnosti, da li u Indiju ili u Solin. Možda biste ovom zgodom mogli ipak našim vjernicima koji su vas toliko i znati želji očekivali, jer vi ste ipak toliko poznati u javnosti i mnogi su vas željeli vidjeti, nešto poručiti. Ja bih voljela da kažem, meni je malo teško kazati to na hrvatski, jer ja nemam prilike da upotrebljavam naš jezik tamo u Indiji, ali dragi Bog je tako mnogo ljubio svijet, da on je dao Isusa za nas. Isus je pokazao svoju ljubav za nas kad je sebe napravio u obliku hleba i rekao da mi jedemo njega, da jedemo hleb života ako hoćemo da živimo. Ovaj živi bred, živi hlebac je postao naš život i jedna prilika da mi možemo pokazati našu ljubav za Isusa. Ali Isus je isto napravio sebe gladnim, napravio samo bez kuće, da nama da priliku da u siromasima mi njega služimo, ljubimo. U ovim ovim žrtvama ljubavi i se možemo spasiti. Tako naši siromasi su naši braća i naše sestre. Oni su nadar naše spasosti. Ja vam samo jednu stvar molim, da vi upotrebite svaku priliku da nađete vaše siromaše prije u vašoj kući i onda ko je vaš najbliži, jer bo ljubav uvijek počinje u obitelji. I ako danas mi imamo tako mnogo žalosti, tako mnogo teškoća u svijetu, razlog je jer naše obitelji manje mole, nemaju više vremena da budu zajedno. Zato mi trebamo kruh života Isusa, da mi mognemo, kao što je On nas ljubio, da mi mognemo ljubiti bližnjega. Jedinu želju ja imam, da vi dajete vaše ruke da služite siromaše i dajte vaše srce da ljubite